Ja sam već potpisao tu zapovijest, ali sad, da sam znao da ih to toliko smeta, možda bi i razgovarao. Bez ruganja. Tamo je Hrvatska vojska već godinama, tamo su naše helikopterske posade s helikopterima. I sada, s obzirom da smo otišli iz Afganistana, smo malo povećali to prisustvo u Kosovu i vidjet ću buduće u svojoj ulozi vrhovnog zapovjednika koliko ću se rukovoditi tom logikom da moramo uvijek negdje biti. Dakle, da hrvatski vojnici uvijek moraju biti negdje iznad Hrvatske. Ne moraju biti, oni su prije svega tu da štite Hrvatsku, to im je glavna jedna ustavna zadaća, a drugi oblici suradnje su dobrodošli. Naravno, tu uvijek treba paziti i pet puta mjeriti prije nego što se reže. Hrvatska vojska i ranije bila na Kosovu, iskreno ja nisam mislio da će to uopće smetati. Dakle, ljude Vučića konkretno, a ovaj drugi nije ni ministar obrane više, što se još išao nedavno. A? Kakve veze to ima? Dakle, Kosovo je država koju je priznalo praktički cijela Europska unija, osim pet država, od kojih dvije razumijem zašto nisu, tri ne razumijem, jer sam to pratio i razgovarao s tim premijerima i predsjednicima svoje vremeno više puta, tako da to je naprosto fait accompli, to je gotovo, to je svršen čin. Ne, nije to nikakva provokacija Srbiji. Srpske vlasti ne znaju kako da se izvuku iz te klopke u koju su sami upali prije 30 godina. Sa Miloševićem orgijanjem po Kosovu koji je izazvao rat u Jugoslaviji. I ne znaju kako izaći iz toga. To je kao rad nedjeljom, ne? Konstantno manipuliraju s tim. Ali rad nedjeljom je jedna benigna tema, a pitanje neovisnosti, položaj albanskog naroda je tema koja je dovela do rata.